Međutim, kada je u pitanju otpad, Zagreb je disfunkcionalan. Ta disfunkcionalnost je zapravo sada na nekakvom vrhuncu i valja priznati da taj problem je naslijeđen od bivše gradske vlasti, međutim to ne amnestira postojeću gradsku upravu da taj problem ne rješava zbog svoje pasivnosti i neaktivnosti, a ponajviše zbog toga što ne postoji jasna vizija i plan kako riješiti pitanje gospodarenja otpadom i zbog toga je taj problem zapravo sada na neki način doživio svoj vrhunac. Da bi se ovaj problem umanjio, nažalost na dijelu su različiti PR-ovski manevri, gdje se, rekao bih, na agresivan način govori o zatvaranju odlagališta Jakuševac, o izgradnji centra za gospodarenje otpadom, ali isto tako i o raskidu koncesijskog ugovora grada Zagreba i zagrebačkih otpadnih voda, ali nažalost, niti će se odlagalište Jakuševac zatvoriti prije roka, niti će se ovaj centar izgraditi u planiranom vremenu i način kako je zamišljeno, a što se tiče raskida koncesijskog ugovora, tu smo jako skeptični i ukoliko bi se to dogodilo, mislimo da bi se mogla dogoditi ona narodna da će pita biti skuplja od tepsije. Zapravo mislimo da ovakvih prijedloga ne bi uopće niti bilo da nije bilo ovih tragičnih događaja na odlagalištu Jakuševac i zbog toga upravo takve prijedloge smatramo ishitrenima i pomalo amaterskima. Ja ću nabrojiti pet glavnih razloga ili činjenica zbog kojih je sustav upravljanja otpadom u gradu Zagrebu zapravo neadekvatan. Prvo, kao što znate, uveden je novi model naplate prikupljanja komunalnog otpada, ali prema podacima koje imamo, doduše oni jesu iz prošle godine, taj sustav, odnosno taj model je doživio fijasko iz prostog razloga što se samo trećina vrećica ili planiranog volumena proda od onoga što je planirano, pa se zaista postavlja pitanje što je sa dijelom miješanog komunalnog otpada koji bi se trebao prikupljati ovim ZGB plavim vrećicama, a očigledno se ne prikuplja jer ljudi ne kupuju te vrećice. Znači, taj dio miješanog komunalnog otpada završava ili u žutoj vreći, ili ovoj smeđoj vreći, ili na divljim odlagalištima. Kao što znate, u žutoj vreći se prikuplja plastika i metal i tu ima negdje oko 30% onoga što nije plastika i metal, dok u vrećici za bio otpad, a sami znate da je gradska čistoća pozivala građane da u vrećicu za bio otpad ne stavljaju drugi miješani otpad, jer se onda on ne može kompostirati, a nažalost je znatan dio tog otpada završen na divljim odlagalištima, gdje u Zagrebu imamo skoro 10.000 takvih lokacija. Stoga naprosto nije točan podatak da na odlagalištu Jakuševac se odlaže 25% ili četvrtina manje otpada nego se odlagao, jer ako uzmemo verificirane podatke 2021. 2022. smanjenje iznosi svega 4,7%. Koliko će to biti u 2023. godini ostaje da vidimo, ali ono što zasigurno znamo, da u tome neće biti sadržane ove količine koje sam rekao, koje su u žutoj vreći, smeđoj vreći i na divljim odlagalištima. I prema našim projekcijama, na mjesečnoj bazi otprilike 2 do 3 tisuće tona komunalnog otpada ne završava u sustavu čistoće. Dakle, to je na godišnjoj razini negdje oko 25.000 tona. Isto tako, kao što znate, prema zadnjem popisu stanovništva, u Zagrebu živi nešto više od 20.000 stanovnika manje. To vam je ekvivalent otprilike 10.000 tona otpada godišnje manje. Mi ne vidimo tu da je tu došlo do nekakvog snižavanja količina otpada koji se prikupe, onda posljedično i odlože na odlagalištu. Nadalje, kao što je kolega Klasić rekao, predstavljen je model, novi koncept centra za gospodarenje otpadom. Taj koncept, nažalost, nije ono što mi u HSLS očekujemo da bude, a očekujemo da bude cjelovit i da bude sustavan. I mi možemo samo podržati takav koncept, bez obzira da će to biti lokacija Resnik ili će to biti neka druga lokacija. Ovo što je ponuđeno nije cjelovito i ono što posebno brine je da ta studija u svojoj preambuli kaže da su oni predvidjeli tri koncepta, ali da je na gradu Zagrebu da odluči koji će koncept realizirati. Ja vas podsjetio da se takve studije koje su milijunske vrijednosti, imaju zadatak da na temelju tehničkih, tehnoloških, ekoloških, društvenih, socioloških i bilo kojih drugih parametara analiziraju projekt i da predlože koja je najpovoljnija varijanta.
To se u ovom slučaju nije dogodilo, nego se prepušta gradu, to jest politici, da odluči, što smatramo da nikako nije dobro. Nadalje, u samome kontekstu Centra za gospodarenje otpadom najavljaju se raskid koncesije grada Zagreba i Zagrebačkih otpadnih voda, što također smatramo da je jako ishitreno iz prostog razloga što grad u ovom trenutku, kad bi raskinuo koncesiju, niti ima ljudskih kapaciteta, niti tehničkih kapaciteta da on vodi sam uređaj za obradu otpadnih voda. To je uređaj koji stotine tisuća kubika otpadne vode prerađuje, koje se putem ovog lateralnog kanala ispuštaju u rijeku Savu. Stoga smatramo da grad treba imati partnerski odnos sa ovim koncesionarom, a osim toga, sama izgradnja ovoga centra, ukoliko se dogodi u predviđenom obimu, će trajati najmanje 6 godina, a koncesija istječe 28. godine, pa zaista ne vidimo razloga da se grad žuri sa jednom takvom odlukom. I pozivamo još jednom grad da dobro razmisli da li je ovaj prijedlog da se ide u koncesiju pametan, jer ne samo da može doći do financijskog ugrožavanja grada, već može doći i do onog reputacijskog rizika, kakav ste vi grad kada raskidate ugovore sa partnerima koji po ugovoru izvršavaju svoj posao. I na kraju završio bih s tim da ova studija, nažalost, nije na jasan i nedvosmislen način pokazala kako će primijenjena tehnologija omogućiti da se maksimalno do 10% otpada odlaže na odlagališta, jer je to uvjet i ove okvirne evropske direktive otpada, ali isto tako i našeg nacionalnog zakonodavstva. Ne smijemo dozvoliti da predvidimo koncept koji će samo odlagalište Jakuševac preseliti na Resnik. I još da završim, sam gradonačelnik je u jednoj od emisija izjavio, citiram sljedeće: jednom kada napravimo naš centar u Zagrebu, on će imati iste probleme kao što imaju drugi centri u Hrvatskoj. Ja mislim da je to loš pristup, da to nije inženjerski pristup, pa čak ni politički pristup, da idete raditi nešto što znate da će vam naprijed stvarati problem. Evo, za sad toliko, stojim na raspolaganju za eventualno vaše pitanje.